te Ružu Tomašić. Ona je danas u Osijeku rekla kako u Hrvatskoj nema mjesta gdje nema korupcije, te da u zemlji imamo uvoznu, poljoprivrednu i građevinsku mafiju. Da bi predsjednica vlade Kosor htjela stvarno ići u borbu protiv mafije, istinski u borbu protiv korupcije, onda bi ona trebala sve svoje ministre poredat, tražit poreznu upravu ili osnovat ponovo financijsku policiju i istražit sve svoje ministre. I kad se dokaže da nisu uzeli jednu kunu, onda kaže, e sad ćemo ja i moji ministri u istinu se boriti protiv korupcije.